Uz cvrčke u pučićima na Braču i u godinu spokojno su potpunjuje glazba iz svakog kutka. Sadom je naime započela 15. međunarodna ljetna glazbena škola. Tijekom dvaju ljetnih mjeseci, u 10-dnevnim radionicama, kroz tečajeve koje vodi 50 profesora iz zemlje i inozemstva, 100-tinjak polaznika usavršit će svoje znanje na brojnim područjima glazbe. Imamo i najmanje kikiće od 3-4 godine, sve do profesora. Znali su profesori dolaziti kod nas na školu, nema nikakvih niti dobnih granica, niti edukativnih. Radi se jako puno. Intenzivno se radi 10 dana i jako puno se napravi, tako da smo uvijek na završnom koncertu i oni i mi profesori, voditelji škole, jako zadovoljni. Dolazi jako puno ljudi iz cijelog svijeta i Hrvatske, tako da se stignemo i družiti. Pučišća su prekrasna mjesta, tako da su svakodnevni izlasci na plažu i vani također dio ovog seminara. Za vrijeme trajanja škole u Pučišćima i Bolu održat će se 40 koncerata polaznika i profesora u raznim kombinacijama, kostimirane opere kao i završni koncerti polaznika. Zastupljena je klasična glazba, jazz, pop, afro-kuban glazba kao i opera.